Vjekovima mojom ljepotom hranite dušu, mojim vodama žeđ gasite, a u srcu pravite mi sušu, ne radite ništa da me spasite. Nemojte mi više ni pjesme pisati, džaba kad znam vaših misli šapate. Ni moj zrak ne trebate disati, kad krv svoje braće po meni kapate. Ne ostajte ovdje ni jedni, drugi, ani treći, kad me ubijate svojom neslogom. Po crnom svijetu hrlite toj sreći, mene ostavite u miru sa Bogom. Niste željeli da ostanem veličina, komade zemlje za sebe ste htjeli. Naivci, ne znate koliko jača je cjelina i da lakše strada sve što se dijeli. Što me i dalje svojom mržnjom trujete? Nemam više gdje čuvati ubijene kosti. Vjerom i nacijom na neljude se dijelite. U svijetu zauvijek budite gosti. Kad ne znate da kao ljudi živite, da bude mirna, topla i ponosna. Kofere spremite, al mene ne krivite. Što i dalje ću postojati nezavisna i Hercegovina i Bosna.